Kod bicikla prvo namjestimo visinu sjedala. To ćemo napraviti s ovom ručkicom. I zatim, kada sjednemo na bicikl, visinu sjedala odredimo tako da kad stavimo petu na pedalu, bude potpuno ispružena noga i onda kad stopalo povučemo da su prsti na pedali, koljeno će biti malo savinuto. Zatim počnemo vrtiti pedale kako bi se upalio display jer radi na samo napajanje. Zatim stisnemo Quick Start i sa strelicom prema gore namjestimo si opterećenje koje će nam davati pedale. S gumbićem desno od sebe namjestimo na broj okretaja pedale u minuti, a lijevo od sebe na vrijeme. Primimo se za metalni dio ručki i onda će nam gore u desnom uglu pokazati broj otkucaja srca. Sjedimo ravnih leđa.